Današnji program započinjemo temom Vaše priče. U našem programu pratite nas i ujedno učite kako poštovati van koji vas najviše poštuju. Pozdrav, bila je jako ispravna i vrijedna Zina. Nikada se nije umorila iako je radila po cijeli dan samo da sin ima hranu i odjecu, da mu zimi ne bude hladno, njoj samoj nikad nije bilo hladno, ona bila vazda u pokretu. Radila je i nije mu bila hladno. Bio je jedan dečko u školi koji je bio njen sin i za ovoga je radila više samo da ima sve kao njeni drugari. Ali njegova majka je imala samo jedno oko, i ovaj njen sin nije znao zašto niti je pitao gdje je izgubio nego jednostavno nije ga želeo videti. Ova gospoda, koja je sinovljeva majka, u to vreme je radila kao kuharica u školi u kojoj je išao i njen sin. Ali njemu je bilo sramota od prijatelja koji su je vidjeli i nisu nimalo poštovali majku, sramila ju se i sve više sakriv se od nje, njen posao je bio kuharica u školi, iako je znala da želi taj posao, trudio se prikazati što manje da uenici to ne vide. Kuhala je za uenike i profesore, da im pokrije troškove, jer je imala i obitelj kod kusi sina jer je studirao. Sina koji nije volio svoju majku, ali ovo joj je pomogla svojom snagom da se školuje i hrani, a kad je bila u grupi s njezinim prijateljima pretvarao se da ga ne vidi ili mu je okrenuo leđa kako ga ne bi mogao vidjeti i razgovarati. O njemu nije htio govoriti, da ne znaju da je student majke s invaliditetom, koja nema jedno oko. Uenici su se razbježali. Svaki put kad su ga vidjeli kad je nakratko izala iz kuhinje, rekli da ne mogu gledati taj prizor, izazivao je neugodne osjećaje. Ovaj student koji je kao dijete želio vidjeti svoju majku jer bi mu netko mogao reći da si ti sin te jednuke žene. No, dječak je od malena imao problem s majcinim izgledom. Dok je dječak još išao u osnovnu školu, jednog dana njegova je majka za vrijeme odmora prošla hodnikom da ga pozdravi. Osjećao se toliko loše da je brzo otišao ne dočekavši je i izgubio se u učionici. Iako sam je nazvao da je pozdravim, pobjegla je i kada se vratila kući rekla o majci. Ako ponovno dođu u školu i tražiš da me sretnete, bolje da te nema. Nije odgovorila majka ni jednu riječ, samo je sutjela i gledala. Jednog dana kada je razgovarao s prijateljem i kada su saznali tko mu je majka, rekao je svom prijatelju, zato sam puno citao, s ciljem da jednog dana odem upisem studija i uspio sam da bježim od nje, a ona je tu došla i zaposlila se u školi u kojoj sam ja da mi pomaže, zar nije mogla pronaći posao na drugom mjestu? Kasnije ovaj se oženio. Kupio je kuću, stvorio je svoju obitelj, radio svoj posao i živio sretno bez svoje majke, i nikada je nije nazvao na telefon jer mislio da je garijeo da je konačno daleko od nje. Jednog dana, nakon toliko godina od svoje majke, njegova majka ga je otišla posjetiti, jer nikada nije vidjela svog unuka i toliko su joj nedostajali i sin i unuk da je mislila da je vrijeme da i posecuje jer kejo zna dokle si ju da zidim. I bilo mu je potpuno jasno da će ona jednog dana otići i taj dan može biti uskoro. Sijajem se pojavio na vratima, djeca su mu se počela smijati, on se naljutio jer je otišla, a da ga nije obavijestila, pa je povikao, kako se usuduješ dolaziti ovdje i plašiti moju djecu, izlazi, izlazi, bježi. Nestani ne gazi je na moga praga nikada više. Ti dobro znaš da sam to ostavio i bježao od te, a ti još uvijek me pratiš. Ne javi se vuse nikada, mi nikad ne dolazimo kod tebe, već jednom shvati da te ne želim vidjeti. Majka je mirno odgovorila. Ah, gospodine, oprostite, ispričavam se vašim sinovima jer su se možda uplašili,
ali izgleda da su mi možda dali krivu adresu, pa sam zato sam gresila mjesto gdje trebam ICI. A on je otišao nazad kući ne objašnjavajući djeci da je ta starica njihova baka. Godine su prolazile i jednog dana Loslovek je u svom poštanskom sanducicu pronašao pismo iz svoje škole. Cijela osnovna školac se okupiti da se nakon toliko godina sretnu. A to će biti učinjeno u gradu u kojem je rodan i to blizu nekadašnje svoje kus. Rekao je svojoj ženi da treba da napravi put za tvrtku u kojoj je radio i otišao. Kad se sastanak završio, otišao je u svoju kuću gdje je odrastao, ušao je u kuću, ali majke nije bilo, nije da mu je nedostajao, ali koliko god ju je želio vidjeti, nije mogao pronaći svoju majku i počeo ispitivati susjede. Susjedi su mu rekli da mu je majka otišla zauvijek prije nekoliko dana, no iz njegovih očiju nije potekla ni kap suze i nekako se osjećao oslobođen onoga što ga je, kako kaže, dugo mučilo. Komšija mu je uručio pismo od njene majke koja mu je rekla da će vjerovatno jednoga dana doći kada ja ne budem više ovdje. Daj mu ovu pismo i samo mu reci da je tvoja majka oprostila ti sve jer si mu sin. Pismo je bilo za ovoga što nije poštovao svoju majku, a u njemu pisala: Moj voleni sine. Napisala sam ovo pismo ako nekada dolazi, a ja neću biti više ovdje mediđeju vama i neces ne me pronaci ovdje. A osjećam se kao da neceš doći uskoro. A ja nemam vremena ostati i ne znam koliko si ju imam jer osjećam da je dosao kraj, žao mi je što sam te doveo i teški položaj i ti si se sramio, ali sjecat ćeš se kad budeš otac i star kovjek kao što sam ja bila. Ali reci si ju ti zašto sam bila toliko zahtjevna, tate, vidim i od tebe i tvoje sinove, jer sam se toliko pozelela da i vidim kao sto majka zeli sina, ali nisam imala sreću da ih vidim nikada, a sada moram da ti objasnim kako i zašto sam bilsa sa jednom okom. Dok ste se igrali sa svojim prijateljima u snijeg, imali ste udarac u oko od jednog rudvog snijega kojeg su bacali tvoji prijatelji i ostao bez jednoga oka, i cijela obitelj je bila jako zabrinuta, jako je bilo teško vrijeme. Saznala sam da se može zamijeniti na jednom mjestu i u sve te gobe i boli otišla sam dati svoje oko da ti nemaš nedostatak, dala sam ti oko svom željom. Bila sam odlučna da ti dam tu oko samo da ti imas oba dva i PR45 i stala bih da ti dam oba sam da ti bjud srecan i nikada nisam se zalila što sam ti dala. Ne bih mogla sa jednim okom da te gledam kako rasteš i tako davala sam svoje oko, ti uvijek si i jes imati majcinu ljubav, isto i tvoja djeca će imati, i ako nisam uspjela da i dodirnem njohovu kosu, da ih grlim kao unucad, za mene bi bila najveća sreća na ovom svijetu da mogu provesti sat vremena sa svojim unucima i pomilovati ih po kosi. Ali ne to sudbina mi je takva bila. Nadam se da si svi sretno zidjeti, ovaj kada je procitao pao na zemlju i izgubio svijest na kratko i otrijeznio se nakon par minuta. Što sam to učinili moje majci, rekao je u sebi, i taj dan se vratio sa cijelom obitelji u majcinu kuću i uredio sve u kući, obnovio vrtove, radio i cistio. A svaki dan je odlazio kod njih i rekao joj: oprosti majko što sam se tako ponašao s tobom, sramio sam se što si s jednim okom dok sebe nisam vidio da sam izgubio oba. Svaki dan koji mu je prošao, svaki dan je tražio od majke da mu oprosti, ali masike nije bilo više da mu oprosti i sa tom teretom u dusi što je učinio svojoj mesi mora da zidi do kraja. Dragi prijatelji, imajte jedan moj savjet: postujte roditele dok imate mediđe u zidima, jer u suprotnom posle nećete nikada imati mira. Hvala vam na pažnju.